Lijep pozdrav, a u ovom videu rješavamo zadatak iz udžbenika školske knjige koji kaže: za uspravni stožac visine H 5 cm i polumjera R 4 cm trebamo odrediti duljinu izvodnice S, ali to nije sve, trebamo još odrediti krut kružnog isječka u mreži. Pa krenimo redom. Prvo ćemo izračunati duljinu izvodnice S. Već sam rekao da je S, H i R tvore pravokutan trokut u kojem je S hipotenuza. Dakle, S na kvadrat, hipotenuza na kvadrat je zbroj duljina kateta na kvadrat. Dakle, H na kvadrat plus R na kvadrat. S na kvadrat, H na kvadrat, dakle 5 cm na kvadrat je 25 cm kvadratnih, pišemo bez mjernih jedinica, plus R je 4, kad se kvadrira 16 cm kvadratnih, što ukupno daje 41 cm kvadratnih. S je dakle korijen iz 41 cm. A sad na mrežu. Kad bismo odvojili bazu stožca, dakle tu je baza, i kad bismo rasparali plašt uzduž izvodnice i razvukli ga, dobili bismo nešto što se zove mreža plašta, a zapravo ta mreža plašta je jedan kružni isječak sa središnjim kutem alfa. Da vidimo u kakvom su odnosu S i R. Pogledajmo ovo. Znači, baza stožca je krug s polumjerom R. Plašt, znači mreža plašta, je također nije cijeli krug, nego dio kruga, dakle kružni isječak, kojem je, pazite, polumjer S izvodnice. Kad bismo mogli iskidati, razdvojiti nekako taj plašt, dakle polumjer tog kružnog isječka bi bio S. Ono što mi znamo, još iz osnovne škole, da se površina plašta može napisati kao RPS. Ali znamo još nešto. Za površinu kružnog isječka, pazimo, zamislimo da imamo puni krug s polumjerom S. Površina bi bila S na kvadrat pi. Međutim, ako od 360 stupnjeva središnji kut nema svih 360, nego alfa, tada je površina kružnog isječka alfa kroz put alfa kroz 360. Ovo smo također već prije radili. E sada, dakle, površinu plašta mogu izračunati na ovaj način i na ovaj, što znači da ova dva izraza moraju biti jednaka. R pi s jednako je s na kvadrat pi put alfa kroz 360. Alfa je izražen u stupnjevima. Kratimo, mogu podijeliti sve sa pi i pi. Lijevo i desnu stranu. Mogu i sa S, jer S nikako nije nula. Znamo da nikad ne smijemo kratiti nešto što je nula. Dakle, S i S se krati, gledajmo što dobijemo. R polumjer je S puta alfa kroz 360 stupnjeva. Ili obrnuto, ako želim S, tada ću sve pomnožiti puta 360 stupnjeva kroz alfa i dobit ću s lijeve strane R puta 360 kroz alfa jednako je S. A budući da u našem zadatku pitanje koliki je središnji kut plašta razvijenog u mrežu, tako ću ja izraziti iz ovog izraza alfu. Evo, malo ću pobrisati. Znači, ako me zanima alfa, sve ću pomnožiti puta 360 kroz S i dobit ću s lijeve strane R puta 360 stupnjeva kroz S jednako je kut alfa. I sad ćemo lako izračunati koliki je kut alfa. Umjesto R ćemo uvrstiti 4 cm, umjesto S korijen iz 41 cm, puta 360 i na kalkulator dobijemo rješenje koje je tu i otprilike iznosi 224,89 stupnjeva, odnosno 224 stupnja, 53 minute i 25 sekundi. Hvala što ste gledali i ovaj video.